Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda kažu kako im podaci o kvaliteti zraka iz Mostara nikad nisu dostavljani i ne znaju u kakvoj funkciji stanica. Napominju kako je vlada 2011. godine Mostaru dodijelila službenu stanicu za mjerenje kvalitete zraka koja spada u mrežu spomenutog zavoda, a grad Mostar je stanicu prepustio Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Naša inicijativa prema Prirodoslovnom fakultetu i gradu Mostaru više puta je pokrenuta, ali bezuspješno. Znači, nikad nismo dobili ni jednog podatka sa te stanice, niti smo uspjeli da uvežemo tu stanicu, naravno, zbog nevolje sa fakulteta i od strane grada Mostara. Federalno ministarstvo isto upoznato s tim problemom. Čak je i federalna revizija radila izvještaj revizije učinka aktivnosti nadležne institucije u Federaciji Bosne i Hercegovine na smanjenju zagađenosti zraka prošle godine. Ta izvještaj je dostupan i na internetu. To je izvještaj iz decembra 2019. godine, gdje isto ovaj problem spomenut u par navrata u sklopu tog izvještaja. Na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti kažu kako stanice za mjerenje kvalitete zraka nije u funkciji godinu i pol dana, te da su za popravak više puta aplicirali na razne projekte, uključujući i projekte Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH. Mi smo, znači, podatke koje god od nas traži, upućivali smo i na našu web stranicu i rećemo da je možete preuzeti. Znači, svi podaci su, kada su bili ispravni, su dostavljeni na mjerodavna mjesta. Znači, trenutno stanica nije ispravna i podaci ne mogu dostavljati. Stanica nije ispravna jer mi nemamo određene resurse da je popravimo, a aplicirali smo na više projekata da bi dobili te resurse. Fakultet je jako puno resursa svojih financijskih ulaga u taj dio. Mi smo pokušavali aplicirati na razne projekte, međutim nikada nismo uspjeli dobiti određena sredstva i možemo pokazati na koliko smo projekata aplicirali da bi pokušali tu stanicu osposobiti. Na upit trebaju li Mostarci biti zabrinuti zbog kvalitete zraka, iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda kažu da na to pitanje ne mogu odgovoriti. Imate razne metode mjerenja. Jedine referentne metode u skladu sa evropskim standardima su ove metode koje mi koristimo. Znači, to su analizatori koji rade u skladu sa referentnom metodom, koji imaju standard, odobren standard. Mi ne možemo reći o kakvim se mjerenjima radi u Mostaru, jer ne znamo o kakvom se uređaju radi. Pretpostavljamo da su to ovi neki low cost senzori koji se pojavljuju evo i širom Bosne i Hercegovine, pa i u Sarajevu imate dosta ti instrumenata. Znači, jedino čemu se može vjerovati, to su zvančna mjerenja sa zvančnih stanica i u skladu sa referentnim metodama. U Federalnom hidrometeorološkom zavodu navode i kako su nekoliko puta pokušali dogovoriti sastanak s djelatnicima fakulteta, dok druga strana kaže da su otvoreni za suradnju. Prošlim i sa sadašnjim dekanom čak je bio dogovoren i sastanak koji je dogovorilo Federalno ministarstvo okoliša i turizma, ali nažalost nisu se odazvali na taj sastanak i od toga nije bilo ništa. Mi smo pripremili sporazum o načinu vezivanja suradnje između naše institucije i samog sveučilišta u Mostaru, znači o razmjeni svih podataka, ne samo podataka sa njihove stanice, nego i naših podataka koji bi koristili kako studentima, tako i ostalima, ali naravno nismo naišli na neko odobravanje, odnosno nismo na razumijevanje od strane sveučilišta. Koliko meni informacija dolazi, znači mi smo definitivno otvoreni na sastanke, znači uvijek službeni sastanak, naša vrata su otvorena, uvijek ćemo ga napraviti i pokušati odgovoriti da naši građani, a i studenti, što znači imamo stanicu koja je ispravna, jer ne vidim razloga zašto ne bi bila, pogotovo što možemo u našoj i nastavi, istraživačkom prostoru, možemo uključiti naše i profesore, jer nam definitivno ti podaci trebaju. Ti podaci trebaju javnosti kako bi znali kakav zrak udiše. Podaci o zagađenju zraka koji su pojedini mediji prenijeli objavljeni su na stranici Purple Air, a senzor za mjerenje je u privatnom vlasništvu mostarske tvrtke Ensoft. Tvrtka Ensoft iz Mostara nabavila je uređaj za mjerenje kvalitete zraka prije mjesec dana. Razlog je taj što kao tehnološka firma cijeni inovacije i dijeljenje informacija, te smatraju kako je Purple Air sjajna platforma. Podaci su dostupni u stvarnom vremenu te prosjeku na razini 10, 30 i 60 minuta jednog dana ili tjedna. Na ovu temu kontaktirali smo i Federalno ministarstvo okoliša, no do zaključenja priloga odgovor nije stigao.